Dragi moji gledatelji, današnje emisije ću vam, drage volje, preporučiti najbolje prirodne lijekove za sprečavanje nesanice. Nesanica je danas pandemija u cijelome svijetu, ona potencira još veliki broj problema ako ih ne rješavate kako treba. Zato će vam današnje moje informacije jako pomoći. Danas oko 50% odraslih osoba ima nesanicu. Sve više problema sa spavanjem imaju i djeca, te tinejdžeri. Ako ne uspijete odspavati minimalno 6 do 7 sati veći dio noći tijekom jednog mjeseca, razvijate nešto što se naziva kronična nesanica, koja značajno narušava vaše zdravlje. Pod nesanicom smatramo kada niste u stanju brzo zaspati ili kada ste tijekom noći puno puta budite i niste u stanju ponovo zaspati. U najgorim slučajevima vaša nesanica traje mjesecima, čak i godinama. Kronična nesanica je često samo simptom težega stanja. Vi imate nesanicu iz raznih situacija, ono što vjerojatno ne znate, moji dragi gledatelji, 80% kroničnih nesanica je vezano za psihološki aspekt. Što znači stres, depresija, anksioznost i ostale poteškoće su uzrokovane 80% nesanicu, međutim svakodnevno konzumiranje lijekova, bolesna gušterača, bolesna jetra, bolesna recimo štitnjača, loša probava, loša hrana i slično, sve to nama može uzrokovati nesanicu. A koji su prirodni lijekovi koji će vama pomoći da prirodno kontrolirate ovu vrstu problema? Moja prva preporuka je da redovito uzimate minerale kalcij, 1500 mg dnevno, podijeljeno u nekoliko dnevnih doza, te 1000 mg dnevno samoga magnezija. Kalcij i magnezij imaju umirujuće djelovanje na naše tijelo. Upotrijebite formu koja se naziva kalcijev laktat ili kalcij kelat. Ovi minerali će vas prirodno i sigurno opustiti. Magnezij je jako važan dio pretvorbe proteina iz hrane u kemikalije koje omogućuje da duboko zaspate. Da ovo, moji dragi gledatelji, prevedeno znači i kalcij i magnezij su jedni od najvažnijih minerala u našem tijelu. Veliki broj osoba, iako toga niste svjesni, imate kroničan nedostatak magnezija i kalcija. I ovo je jedna od najjednostavnijih verzija da vi riješite nesanicu zauvijek. Da jednostavno počnete uzimati ili hranu bogatom kalcijem i magnezijem, ili ćete u najvećem broju slučajeva lakše morate kupiti visoko kvalitetne dodatke prehrani. I kalcija i magnezija. Ovo su vam preporučene dnevne doze koje sam rekao. Šta primarno rade kalcij i magnezij, a što se tiče same nesanice? Primarno djeluje na funkcioniranje našega mozga, moji dragi gledatelji. Vi kad njih uzmete specijalno prije spavanja, a naravno ih trebate uzimati tijekom jednog dana, pogotovo kada ste u kroničnoj nedostatku ovih minerala i vitamina, oni će vam smiriti, dakle, ovu napetost, stres i generalno će vam opustiti vaše tijelo. Zato vam tijelu trebaju i kalcij i magnezij. Dakle, kalcij i magnezij su izvanredni prirodni lijekovi koji će vam pomoći da rješavate nesanicu. Moja druga preporuka će biti nešto što se naziva melatonin. Melatonin je hormon koji proizvodi epifiza, endokrina žlijezda veličine zrna graška, koja se nalazi u našem mozgu, ali proizvodi ga i probavni trakt. Često ga nazivaju hormonom sna, a kada je organizam zdrav, melatonin se luči nekoliko sati tijekom noći i zahvaljujući njemu zaspimo. Kako ljudsko tijelo slijedi ponavljajući 24-satni ciklus, melatonin je odgovoran za osjećaj pospanosti koji signalizira tijelu da je spremno za spavanje. Razina melatonina raste oko 2 sata prije spavanja, a nedostatak melatonina odgovoran je za nesanicu. Iako većina ljudi poznaje melatonin kao prirodni lijek za nesanicu, što naravno jest, on je puno više od toga. Prevedeno znači, moderan čovjek danas ima nikad manje melatonina u tijelu. Dakle, melatonin je jedna specijalna kemikalija koja se nama manifestira kada mi spavamo. Iz puno razloga ovoga tipa nama melatonin je danas u jako niskim situacijama i normalno kad vidite zaspati, vama se u vašem tijelu ne manifestira melatonin onako kao što bi trebao. I zato vam je preporuka da kupite specijalno visoko kvalitetne dodatke prehrani na bazi samoga melatonina, ne vam mogu pomoći. Generalno ovo je genijalni prirodni lijek za mnoge druge bolesti, ali specijalno nas govorimo o spavanju. Neka normalna standardna preporučena dnevna doza, recimo za osobe koje imaju kroničnu nesanicu, bit će 3 mg, možda čak do 6 mg. U najvećem broju slučajeva
On nema nikakvih nuspojava, ali moja osobna preporuka bi bila naravno da ne uzimate ga mjesecima svaki dan, jer to naravno nikad nije toliko potrebno, ali u redovitim intervalima možete ga bez problema uzimati mjesec, 2 dana zaredom, pa napravite toliko recimo pauzu, pa onda opet krenete ispočetka. Dok ne budete jednog dana svjesni da je vaš cirkadijski ritam, melatonin sasvim normalno funkcionira, a to ćete prepoznati po normalnom kvalitetnom spavanju, onda vam on više ne treba. Međutim, ukoliko ste trenutačno u problemima sa nesanicom, melatonin će vam tu pomoći. Naravno, ne možete očekivati da svi ovi prirodni lijekovi djeluju dan, dva. U najvećem broju slučajeva imate kroničan nedostatak i kalcija, i magnezija, i melatonina. I vi njih trebate u tijelo napuniti, a njima će trebati malo vremena. Pa ako će to trebati tjedan, 2, 3, nema zapravo veze. Bitno da je to prirodan način uspavljivanja i da vi jednog dana ponovo dođete tamo gdje bi htjeli, da imate krasan dio spavanja koji će vam biti onako opuštajući i obnavljajući za vaš organizam. Moja treća preporuka će biti biljka koja se naziva valerijana. Valerijan je prirodni antidepresiv, sedativ, homeopatik, analgetik, antitod, antiinflamatorik, antispazmotik, diuretik, tonikum i antioksidant. Valerijanina je učinkovitost u borbi protiv stresa, uznemirenosti, tjeskobe, ljutnje te većine negativnih i napetih emocija, liječnički dokazana i potvrđena. Valerijana se koristi u narodnoj medicini još od davne Grčke, pa sve do danas od strane ranjenika i vojnika, pa sve do žena sa menstrualnim i predmenstrualnim tegobama. Čaj od valerijane. Punu čajnu žličicu usitite u kolena valerijane. Prelite sa 2,5 dl vruće vode i ostavite da ostoji 20 minuta. Procijedite te piti još toplo. 2 do 3 šalice dnevno smijete apsolutno koristiti. Prevedeno vam ovo želim reći, moji dragi gledatelji. Danas to je jedan od čajeva koji će vam sigurno pomoći za smirivanje, opuštanje i nesretnicu. Generalno, kupite čaj od valerijane, suhe listove valerijane, pijete ga 2 do 3 puta dnevno, specijalno ga pijete recimo sat vremena prije spavanja. To će biti moja preporuka, jer valerijana je jedna od tih biljaka koja vas prirodno i sigurno uspavljuje i to je dokazano u znanstvenim studijima. Valerijana možete koristiti sa ostalim biljkama kao što je recimo pasiflora ili možda kamilica. Sve su ove divni prirodni načini koji će vam pomoći da se prirodno i sigurno uspavate. Za moju današnju emisiju kalcij, magnezij, melatonin i valerijana su krasni divni prirodni lijekovi koji će vam pomoći. Što se tiče ovih divnih prirodnih lijekova, ne morate ih sve uzimati odjednom, to je čak ne bilo ni poželjno. Vodite da računa da uvijek bude, kako bi rekla, situacija da nemate nijakih nuspojava sa drugim kemijskim lijekovima kojima uzimate. To morate voditi računa, zato vam treba stručna medicinska pomoć. Međutim, najčešćem broju slučajeva vi ne tražite ili ne možete dobiti stručnu medicinsku pomoć, samo vodite računa da onda ove prirodne lijekove nikako ne uzimate istovremeno sa kemijskim lijekovima. Generalno, smijete uzimati magnezij i kalcij bez problema tokom dana, kombinirajte ga sa valerijanom bez problema, nekad dodate po potrebi melatonin i situacija će se sa vremenom poboljšavati. Moji dragi gledatelji, svi vi koji ste došli do sada niste pretplatili na moj kanal, dole ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal, samo kliknite na ikonu pretplati me i ja ću vas svakodnevno obavještavati o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. A svi vi koji se do sada jeste već pretplatili na moj kanal, stisnite obavezno dole ispod video zapisa jednu malu ikonu koja je na ikonica zvona. Obavezno pritisnite na nju, jer kad nju stisnete, onda ćete svakodnevno biti obavješteni o mojim novim temama, gdje će vam se YouTube će vas obavijestiti da imate novu video zapis od mene osobno. Dakle, pretplatite se, kliknite na ikonu zvona i ja ću vas svakodnevno učiti o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoji određeni broj načina kako ćete se vi prirodno i sigurno uspavljivati i da nešto morate raditi tijekom jednog dana. Imam jedan krasan video zapis za vas, njega pogledajte u ovom video zapisu pored mene, u ovom malom prozorčiću. Naučit ću vas što morate tokom dana raditi pa da u potpunosti izliječite nesanicu. Bog vas blagoslovio, moji dragi gledatelji, Bog blagoslovio i vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!